čuo ste da je cijevi 60. godina, iako je, ajmo reći, nije srednje veličine cijevi, napravila dosta veliku štetu, digla se cesta, znači tu će naravno biti primjena regulacija prometa sutra s obzirom na to da će trebati raskopati cijelo raskršće. Naravno, za sve građane koji su imali štetu u ovom podrumu će se sanirati, će se isplatiti odšteta s obzirom da je osiguran bio bilo kakvih ovakvih incidenata. Međutim, ono što stalno govorim, nema ni jedan grad u Hrvatskoj koji ima ovakav problem. Znači, desetljeća neulaganja u vodoopskrbnu mrežu dovode do, koje su očito pojačene i potresom, su doveli do nevjerojatnog efekta da svako malo pucaju cijevi u gradu Zagrebu, ne nastaje ovakve štete na imovine građana i mi jednostavno moramo ići u ogromnu rekonstrukciju vodovodne mreže koja će koštati milijarde kuna. Povući ćemo sve u fondove koje možemo, ali isto tako ćemo morati, isto kao što sam rekao, povisiti cijenu vode i to ne možemo odgađati. Znači jednostavno bez dodatnih ulaganja se ovaj problem neće riješiti. Znači cijelo vrijeme se priprema projekt Zagreb, međutim kažem, on je otprilike oko 2 milijarde kuna, ali to nije dovoljno.